Dobar dan, ja sam Darija i danas ću vam pokazati kako se pripremaju lazanje sa tikvicama i 4 vrste sira. Za početak radimo bešamel. Bešamel se radi tako da na vatri rastopimo maslac. Nakon što se maslac rastopio, dodajemo brašno. Dalje nastavljamo mješati. Kad pržite brašno, treba paziti na to da slučajno ne bi zagorjelo i treba cijelo vrijeme miješati zato da se ne bi počele stvarati grudice. Zalijevamo sa hladnim mlijekom. Nakon što smo zalili mješavinu maslaca i brašna sa hladnim mlijekom, čekamo i miješamo dok se bešamel dovoljno ne zgusne. Nakon nekoliko minuta kuhanja i neprestanog miješanja pjenjačom, možemo dodati začine, muškatni oraščić, sol i papar. Eto, bešamel nam je sada dovoljno gust. Sad ću vam pokazati kakve gustoće bi bešamel trebao biti. Sada je došlo vrijeme da počnemo slagati lazanju. Dakle, na dno posude za pečenje stavili smo malo bešamela, razmazali i na to rasporedili kore tijesta za lazanje. Kore tijesta za lazanje prethodno bi bilo dobro prokuhati na minutu u kipućoj vodi, zato da se mogu lakše formirati po posudi za pečenje, inače su ovo lazanje koje nije potrebno kuhati prethodno prije pečenja. Zatim, na lazanje slažemo tikvicu. Tikvicu smo prethodno narezali na ploške, posolili, ostavili 15 minuta da se iscijedi višak vode i prepekli na grill tavi na malo maslinovog ulja začinjeno sa malo bosiljka. Na tikvice stavljamo na ribani sir. Sir može biti bilo koji po vašoj želji. Ja koristim ovdje trenutno Gaudu i Podravec. Pospite sa malo parmezana. I sada ponovo dolazi gore bešamel. Nakon što potrošimo sav materijal, znači sve tikvice, sav sir i svo tijesto, gornji sloj je tijesto koje se zalije bešamelom i posipa ostatkom sira i mozzarellom. Nakon što smo složili lazanje do kraja, stavljamo ih u pečnicu na 200 stupnjeva na otprilike 45 minuta ili dok površina ne postane zlatna.